Žene i muškarci na prvi su pogled prilično različiti, ali u stvarnosti opet nismo toliko drugačiji, pogotovo kad je u pitanju naša anatomija tamo dolje. Zapravo to su isti dijelovi, samo što su različito raspoređeni. I upravo ću o tome govoriti u ovom videu. Krenimo od početka. U maternici. Do 6 tjedna genitalije su iste i kod dječaka i kod djevojčica. Onda se razvija ili penis ili vulva. Ili nešto između. Ponekad nije sve tipično muško ili žensko i te ljude nazivamo interseksualcima. Nema ništa loše u tome sve dok ne uzrokuje zdravstvene probleme. Oni su još uvijek isti dijelovi, samo što su različito raspoređeni. Pređemo prvo na osnove. Koje dijelove uopće imamo? To je ženski vanjski spolni organ. To je vulva. To je cijeli vanjski dio ženskih genitalija. Često ga ljudi pogrešno zovu rodnica. No, vagina ili rodnica je naziv za cijev koja vodi do maternice. To je mišićni organ koji se povećava i vlaži kada je uzbuđen. Postoji i pogrešno uvjerenje da se može raširiti ako žena ima mnogo seksualnih partnera, ali u stvarnosti se to ne može dogoditi. Čak i ako se rastegne, što se događa, na primjer kada žena rodi, uskoro se vraća u prvobitno stanje, jer rodnica je napravljena za to da se rasteže i skuplja. Vulva se također sastoji od velikih i malih stidnih usana. Njihov je glavni zadatak zaštititi klitoris i rodnicu. Postoji bezbroj oblika i veličina stidnih usana, a često su male stidne usne čak i veće od velikih. Ili je lijevo veće od desnog, itd. Sve su ove varijacije čisto normalne i čine vulvu još zanimljivijom za pogledati. A kad se uzbudite, u njih teče mnogo krvi i ona nabubre. Onda imamo klitoris. Izvana je vidljiva samo glava klitorisa, a ostatak je s unutarnje strane tijela. Ali o tome više o nastavku. Glava klitorisa djelomično je prekrivena i dodatno zaštitena kožnim naborom, sličnim kožici koja prekriva glavu penisa. Kad je žena uzbuđena, klitoris joj nabubri i može postati do 3 puta veći nego inače. Ovdje, između glave klitorisa i ulaza u rodnicu, nalazi se mokračna rupa. Mnogi ljudi to ne znaju, ali mi žene piškimo iz te rupice. Zatim je tu i međica, koji se nalazi između ulaza u rodnicu i anusa i vrlo je osjetljiva na dodir. Ovo je muški vanjski spolni organ. Ovo je penis. Vrh penisa naziva se glavić ili glavica. Kod mnogih muškaraca ovo je najosjetljiviji dio i usporediv je sa osjetljivošću klitorisne glave. Glava penisa prekrivena je kožicom koja se pomiče prema dolje kada je penis uzbuđen. Kožica je iznimno osjetljiva, ali se kod mnogih muškaraca uklanja kod rođenja iz vjerskih ili medicinskih razloga. Poprilično se raspravlja o tome ima li uklanjanje kožice doista smisla jer oduzima muškarcima određene spolne užitke. Frenulum. Za neke muškarce čak i osjetljiviji dio penisa od glavice. Nalazi se na donjoj strani gdje glavica susreće osovinu penisa. Tijelo penisa je dio od korijena do glave. Često je ovaj dio penisa manje osjetljiv u usporedbi s vrhom. Ispod penisa su moda ili testisi. Ovo je parna žlijezda u obliku jajeta koja proizvodi hormone i spermu. Između testisa i anusa, međutim, nalazi se međica. Kod muškaraca to je gotovo kao produžetak penisa i stoga vrlo dobro reagira na masažu. Mnogi muškarci uživaju u masiranju međice tijekom oralnog seksa jer mu posredno stimulira i prostatu.
Mnogo puta u literaturi možemo pronaći izjavu da je prostata muška G točka. I što se tiče zadovoljstva koje podraživanje jednog i drugog donosi, to je istina. To se tiče komponenti, razlika je ipak malo veća. Stimulacija G točke može dovesti neke žene do orgazma. Nalazi se oko 5 do 8 cm duboko u rodnici i možete je pronaći savijanjem prstiju prema pupku. Na dodir ima nešto rebrastiju teksturu. Ako je žena uzbuđena, G točka na bubri i osjećate je mnogo lakše. Najlakši način da je stimulirate je da napravite pokret dođi ovamo. Možete je sami osjetiti, ali ju je mnogo teže stimulirati bez pomoći igračke. To je otprilike kao škakljanje samog sebe. Ne osjećate ništa. A ako te neko drugi, puno više ste osjetljivi. Kao zanimljivost, mnogi znanstvenici vjeruju da je G točka zapravo onaj dio rodnice koji dodiruje unutrašnjost klitorisa. Drugi ipak kažu da je G točka stvar za sebe. No, kako god, ostaje činjenica da osjećaj može biti odličan ako se dobro stimulira. Prostata je muška spolna žlijezda. Velika je kao jedan orah i sudjeluje u stvaranju sjemena. Nalazi se ispod mjehura, duboko oko 5 do 10 cm. Najlakše se stimulira prstom ili igračkom. Redovita masaža prostate može spriječiti rak prostate i smanjiti šanse za nastatak impotencije kako starite. Ne samo da je stimulacija prostate izvrsna za zdravlje, već doprinosi i intenzivnijim orgazmima. Osim toga, baš kao što žene mogu doživjeti orgazam na G točki, tako i muškarci mogu doživjeti orgazam prostate. Oni muškarci koji su to već doživjeli, kažu da osjećaju takav orgazam po cijelom tijelu i da je on mnogo intenzivniji u odnosu na normalan orgazam. Kao što sam vam spomenula, glava klitorisa samo je najmanji dio cijele stvari. Klitoris je zapravo velik tamo oko 10 cm, ali to znamo tek od 1998. godine. Međutim, prije toga to nitko nije ozbiljno istraživao. Pa ovako klitoris izgleda. I to su njegove komponente, glava i tijelo klitorisa. Ono što je još zanimljivije je koliko su penis i klitoris slični. Ako pogledate ovu sliku, vidjet ćete da se sastoje od jednakih dijelova, samo što su malo drugačije raspoređeni. Najveća razlika između penisa i klitorisa je u tome što je klitorisnu glavna svrha samo zadovoljstvo. I nije poznato da bi bilo koji drugi organ u ljudskom tijelu bio posvećen samo ovome. I zato je još zanimljivije i čudnije da unatoč svemu tome žene još uvijek teže doživljaju orgazam od muškaraca. Prije nego završim, razgovarajmo još malo o bradavicama. Svi imamo bradavice, ali trebaju ih samo žene. Zašto ih onda imaju i muškarci? Odgovor je jednostavan. Jer evolucija voli biti što ljenija. Bradavice su važan dio ženskog tijela. Bez njih bi bebe bile gladne. I zato ih je evolucija natjerala da se razviju odmah na početku embrijalnog razvoja. I mnogo je lakše natjerati svaki embrij da ih dobije, nego ukloniti ih na polovini embrija. I zato svi imamo bradavice. Pa to je sve za danas. Jeste li naučili nešto novo? Napišite mi to u komentar. I ako vas zanima više o seksualnosti, možete nas pratiti na Instagramu, Facebooku, TikToku i YouTube kanalu. Sve o čemu govorim možete pročitati i na našem blogu. Novi video o masturbaciji stiže uskoro. Ako vas zanima kako neki ljudi otkrivaju masturbaciju, ne zaboravite pogledati.